Predsjednik Milorad Dodik i ministar rada i boračko-invalidske zaštite Milenko Savanović posjetili su memorijalni centar Nikola Tesla u Smiljanu, rodnom selu srpskog naučnika. Dodik je rekao da je važno što je u tom srpskom selu obnovljena crkva u kojoj je pravoslavni sveštenik bio Teslin otac. Ministar Savanović izrazio je spremnost da se pomogne Srbima koji tamo žive, kao i Srpskoj pravoslavnoj crkvi na ovom području. U ovom hramu je službao srpski prota Milutin Tesla, otac Nikole Tesle. Nikola Tesla je ovdje rođen, ovdje u Smiljanu, iza parohijska kuća je bila gdje su zajedno živjeli i Nikola Tesla je kršten ovdje 1856. godine. Nikola Tesla, iako je svoje znanja sticao u Europi, a otkrića ostvarivao u Americi, uvijek je ostao dosljedan veri Svetoga Save i svojih predaka. Nalazimo se ovdje gdje je rođen Nikola Tesla. Srbin iz ovih krajeva, kao što je otac rekao, koji se nikad nije odrekao svoje vjere i pripadanja narodu, koji je otišao u veliki svijet i koji je svijet zadivio svojim velikim otkrićima na bazi kojih i mi danas živimo. Mnoge stvari ne bi se desile ili ne bi izgledalo ovako i ne bi doprinijelo civilizacijskom napretku da nije bilo Nikole Tesla.